Meni je ime Zarja, stara sam 10 let in bom šla v 5. razred. Ja sam Zarja, stara sam 10 godina i idem u 5. razred. Govorim hrvatski i slovenski. Moje ime je Ilija, star sem 8 let, grem v 4. razred. My name is Liam. I'm 8 years old and I'm going to 4th year. Zakaj vam je všeč govoriti dva jezika? Meni se sviđa zato jer mogu pomagati ljudima koji ne govore slovenski, ali govore srpski, hrvatski ili nešto slično. Tako mogu pomagati. I like speaking English because I can play with kids in England, and I like speaking Slovene because I can play with kids in Slovene. Sa Ljamom se igram i pričam na slovenskom. Što djeca tebi u engleskoj govori za tvoj slovenski? Znaju da govoriš slovenski, jesi im pokazao kako izgleda slovenski? I šta su rekli? Bilo im je zanimljivo. Hoćeš se naučiti engleski? Da, Jel ti se čini engleski težak? tako.